veliki pozdrav, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu konačno malo odmora, pravac Višegrad sa porodicom i kumovima. Ovdje sam u hotelu Vidiklac, to jest napolju. Lijep pogled, odmaramo ja i moja ćerkica. Pauzu i odmor smo napravili u restoranu Pogled u opštini Hram Pjesak. Trenutno ćemo ovdje da dočekamo. Lokacija je lijepa. Ima i za djecu, znači se mogu igrati. Jesi spreman? Evo. Ovako možete triceps raditi kad imate priliku da se kleckate sa djetetom. Ajca. Cene su normalne, sasvim pristojne za ovaj kraj. Znači, pozdrav za kuma. To kume moj. Ovdje nastavljamo put za Višegrad. Mi smo otišli malo daljim putem preko Kolca, Rogatice, iz Pirika. Put nije tako dobar. Ograničenja su prijetično 60 km na čas, imamo mnogo tunela, a i kolovoz može da bude iza, gotovo ako više. Upravo smo stigli u Višegrad. Ovdje ćemo da odmorimo bar 4-5 sati. Kada šetate Andrićgradom imate mnoge suvenire koje možete kupiti, a također vozite se u voziću, vodiću ili čamcu. Kada se prijeđe most, odmah imamo restoran gdje ćemo se odmoriti ili izabrati neke lijepe kafiće. Nisam uspio sve snimiti, ipak malo dijete prioritet. Ovdje malo djece razgledaju razne spomenike. Andrićgrad ima i parking veliki. U ovo doba godine veoma mnogo ljudi boravi na ovom mjestu. A također vidio sam mnoge ekskurzije koje idu baš u Višegrad. Sad idemo da ručamo, se osvježimo i nastavljamo posle.